Sulejmana dok ne počne utakmica. Da morate staviti Sulejmana dok... 9 još sat vremena i 10 minuta. Počinje se zagrijati. Inače to su skupoceni projektori, sad će se to zagrijati samo. Ovi su paljače malo sipo. Grad Pula, turistička zajednica je grada Pule. Eko, Aleksandar Matić. Momčadi su u tunelu, za nekoliko trenutaka bit će pred nama na terenu i iz toga idemo samo odraditi još jednu kratku promidžbenu obvezu i evo nas ponovno u Corinthians Areni. Evo nam je Momčadi, baš onako na pozornici Corinthians Arene, stadiona koji može primiti 65.000 gledatelja, koji je 6 godina građen i koji nije završen, ostale su dvije ove bočne tribine, onako čelave, ko Maksimir, prazne, bez krova, valjda će se i to jednoga dana završiti. 6 utakmica svjetskog prvenstva igraće se ovdje, ova prva je, kažu, uz finale svjetskog prvenstva i najvažnija i najgledanija i točan je onaj podatak koji su vidjeli naši studijski analitičari. Računa se da će ovu utakmicu večeras vidjeti negdje oko 2 milijarde ljudi. Vrlo ugodno vrijeme u Sao Paulo, 24 stupnja, nakon 3 dana konačno nas je obasjalo sunce, neka sunce obasja i ogrije večeras ovdje nakon ove utakmice. Koncentracija, Neymar, Neymar, eto...
Kovača, ali to nije uspio zaustaviti, a nisam baš i sasvim siguran da je ovo najispravnije bilo izvođenje 11-terca Neymara. Trči prema njemu, ali neće pomoći to. Pogledajmo to iz ovoga kuta. Ovdje će na Juliju Cezaru koji nije dodirnuo tu loptu. Je li tu možda sudio prekršaj sudac, evo, glavom je igrao odliče, lopta nije dobila njegovu, niči mora je zaustavio loptu, znači ništa od prvaka. Niči mora u moju. Neymar.